web stranici transparentnost.zagreb.hr, svi građani, svi novinari, svi zastupnici, apsolutno sva zainteresirana javnost moći će imati pregled svih bankovnih transakcija grada Zagreba u gotovo realnom vremenu. Znači, sve bankovne transakcije sa računa grada Zagreba prema svim pravnim i fizičkim osobama će uključivati podatke osnovne o primatelju financijske transakcije, iznosu, poziciju u proračunu i moći će se pretraživati sve te transakcije prema svim parametrima, primjerice primatelju, prema datumima i sve drugo, znači od OIB-a i tako dalje. Isto tako uključuje, znači tražilica, kažem se, isto tako može koristiti, može se koristiti različiti alati za filtriranje i ono što isto tako će biti, sve ono što je dostupno iz perspektive GDPR-a, kad govorimo i o podacima fizičkih osoba, će isto tako biti dostupno, a da kažem se ne krši GDPR. Podaci će se biti, znači sve financijske transakcije će biti vidljive od početka ove godine, nadalje, kad kažem u gotovo realnom vremenu, to znači da je pomak od dva dana. Znači u roku od dva dana svaka bankovna transakcija sa računa grada Zagreba će biti vidljiva na ovoj aplikaciji, na ovoj web stranici i moći će se, kažem, filtrirati i pretraživati zajedno sa svim drugim transakcijama koje su nastale od 1. siječnja ove godine. Time će Zagreb postati najveći sustav javne vlasti u Republici Hrvatskoj koji omogućuje ovakvu transparentnost financijskih transakcija. Znači, ima i drugih gradova koji su to do sada napravili, međutim, oni su puno, puno manji što se tiče proračuna, što se tiče broja transakcija, to je potpuno neusporedivo. Grad Zagreb dnevno, svakim radnim danom, ima oko 400 bankovnih transakcija. Sve one će biti dostupne, kažem, gotovo u realnom vremenu sa pomakom od dva dana. Ali to je i poanta transparentnosti. Znači, ona nije ugodna, ali mi čvrsto vjerujemo u nju. Zato što upravo kroz objavljenje ovakvih podataka, pa i kritike koje će doći na temelju ovih podataka, ćemo mi moći raditi bolje kao odgovorna uprava i odgovorna vlast u gradu Zagrebu. Tako da, apsolutno vjerujemo to. To smo građanima obećavali još prije izbora. To je nešto što zapravo i drugi gradovi sad po Hrvatskoj rade, ali kažem, kao što sam rekao, Zagreb je apsolutno najveći sustav. I bit će najveći sustav, zato što država nema obvezu tako da to radi, niti koliko znam imaju takve planove da radi.